No, kako komentirate pisanje The Economista? Kaže se između ostalog da je hrvatska politička vlast nezainteresirana. To je sad ovako jedan aktualan članak, pa onda vas to pitam radi toga. Da je, dakle, hrvatska politička vlast nezainteresirana za gospodarstvo koje stagnira, nezaposlenost raste. Pišu da je mlade obuzela mržnja, kako premijer nema inspiracije i da on zbunjuje javnost, a da ste vi kao šef opozicije nepopularni. Ovako, ja ću vam reći, mi pratimo... Ovo su neki naglasti iz ovog članka. Ali mi znamo i ko stoji iza tog članka, da. Ajmo to tako reći. Dakle, moguće su i lobiranja, moguće su i guranja kroz neke medije i nekih ideja i tako dalje. Poruka je tu jasna, tu se aludira na potrebu tog afirmacije tog takozvanog trećeg puta. Tako, ko želi u ovom momentu afirmirati treći put, jako dobro to znamo. Što se tiče tih anketa, ja nisam postao predsjednik HDZ-a da bi bio popularna osoba, zvijezda i tako. Ja sam došao, rekao bih, čak pretenciozno spasiti HDZ od potpune, dakle, od potpunog rasapa. HDZ je bio pred rasapom. Gledajte, mi smo izgubili parlamentarne izbore. HDZ je stremio ka tome da sa tih 17 ili 15% na koliko je bio ode prema 7-8 i to je bila nakana onih koji HDZ-u nikad neće oprostiti što je obnovio hrvatsku državu. Sad sam u toj političkoj sferi. Ja? Da. Prema tome, gledajte, hrvatski mediji su pod utjecajem potpuno lijevih snaga i mi to znamo. Mi točno znamo ko upravlja kojim medijima i iz kojih razloga. Prema tome, naravno, sljedeća je filozofija. SDP ne valja. Napokon su i apologete SDP-ovske vlasti, ljevičarske vlasti. Ovdje autor teksta nije komentirao u lošem kontekstu samo vas, nego i premijera, ma naravno, i ali vladu to, i vlasti, cijelu kompletu hrvatsku političku. Ali koga nisu kritizirali? U pravu ste, ali ja sad ovdje nisam... Da, ali koga nisu kritizirali? Pa taj nositelj je tog takozvanog trećeg puta. Njih nisu kritizirali. Da. A kome je u interesu da se afirmira treći put? Treći put su priča. Zašto? Jel on treba ući na valu neke jake političke snage u svoj drugi mandat? SDP mu to svakako nije, ni mi mu to nismo. Dakle, to je treći put. Prema tome, tu je ključ i tu je rješenje i odgovor na ovo pitanje od kud takav članak. Jel? Ja sam namjerno pitanje koncipirao da se tiče prvenstveno gospodarstva, a manje političkih i ideoloških tema. Ovo oko medija, pa ja više neću gnjaviti sa svojim tezama. Ne, ali zadržat ćemo se malo i na predsjedniku Josipoviću. Oko medija... Mediji su uvijek krivi, dakle, za sve, i za poziciju i za opoziciju. Mediji su krivi u onom momentu... A ja mislim da samo reflektiraju situaciju kakva ne, jeste. Mediji su krivi u onom momentu kad se stave u funkciju jedne opcije. I to nije dobro. A to je u Hrvatskoj vidljivo, isto kao što je to bilo u Jugoslaviji. Znalo se kako piše Vjesnik. Evo ovih 45 minuta, gospodine Karamarko, nećemo biti u funkciji ničega. Hvala Bogu. Objekcije i stvarnih tema i problema hrvatskog društva i hrvatskog gospodarstva. Prema tome, sljedeća je teza u hrvatskim medijima. SDP ne valja, to su napokon shvatili. Milanović ne valja i to su shvatili. Ali evo sad ste spomenuli predsjednika Josipovića, zatražili ste od njega da iskoristi svoje zakonske i ustavne ovlasti i da traži tematsku sjednicu vlade gdje će se raspravljati o gospodarstvu. Apsolutno. Kako komentirate reakciju predsjednika i zašto ste išli s tim zahtjevom? Reakcije nema, pa gledajte, pa on ima ustavno pravo i obvezu da to u konačnici napravi. A on kaže, ne, ja to mogu samo raditi u ratnim uvjetima. Ne, nije istina. Postoje, dakle, i drugi članci koji mu omogućuju da inicira, da kaže premijeru Milanoviću, gospodine Milanoviću, sazovite sjednicu vlade, ja vam to sugeriram i ja ću biti na toj sjednici vlade, razgovarat ćemo o gospodarstvu. Nakon 2 godine je bilo potrebno napraviti nekakvu inventuru, podvući neku crtu i reći, i taj Milanović napokon mora reći, šta sad? Šta sad? Pa zar smo mi zadovoljni s time da imamo 375.000 nezaposlenih? Da se u zadnjih mjesec dana taj broj povećava, odnosno povećat će se sad opet za jedno 15.000. Dakle, 10 do 15.000 ljudi mjesečno gubi posao po najnovim informacijama. Zar smo s time zadovoljni? Zar niko na to nema šta reći? Pa gledajte, zar on može nakon svega reći da njegova vlada radi dobro 2 godine? To je mazohizam. Dakle, mazohizam koji mi svi skupa prakticiramo očito. I zato sam tražio od predsjednika, predsjedniče, pa dajte, sazovite tu sjednicu. Idemo, pa recite narodu, pa obratite se narodu. Šta ćemo dalje raditi? 15.000 ljudi, mladih ljudi, je prošle godine otišlo iz Hrvatske. Zašto? Ovaj put ne idu oni ljudi koji kopaju kanale, koji nose cigle, nego idu visoko obrazovani ljudi u koje je Hrvatska ulagala i koji su hrvatska budućnost. Oni su naš najveći kapital.
I mi taj najveći i najvrijedniji kapital, a to su ljudi, šaljemo od Kanade do Australije danas. Jel? Prema tome, to treba zaustaviti. Kako ćemo zaustaviti? Zajedničkim snagama. Ne može predsjednik Republike godinu dana prije izbora već razmišljati o svom imidžu, razmišljati o svom PR-u, razmišljati o tome da se ne zamjeri SDP-u, a vjerojatno pretpostavljaju da bi se zamjerio SDP-u kad bi sazvao jednu takvu sjednicu vlade, nego naprosto mora se grčevito boriti za standard i za kvalitetniji život svakog građana Republike Hrvatske. Da, dobro, kad već pričamo o predsjedniku Josipoviću i kad se dotičemo predsjedničkih izbora, kad ćete odlučiti definitivno tko će biti predsjednički kandidat ili kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice? Hoće li to biti gospođa Kolinda Grabar-Kitarović? Koje su njene opcije? Kolike su njene? Koliko su jake njene opcije? A s druge strane isto tako, možda je ozbilja pretendent na kandidaturu i osječki gradonačelnik gospodin Vrkić. Iz nekih krugova doznajem da je i on isto tako u razmatranju kao jedan ozbiljan političar sa dobrim potencijalom. Spominjete vrlo kvalitetna imena i vrlo kvalitetne osobe. Svaka od tih osoba, i gospođa Kolinda, i gospodin Vrkić, i neko treći, i tako dalje. Imate li osobe možda tih ambicija? Ima svoje komparativne prednosti. Dakle, gospođa Kolinda je članica Hrvatske demokratske zajednice sa jednom, rekao bih, doista respektabilnom karijerom ostvarenu u strukturi NATO pakta. I to doista imponira. I u diplomaciji, u narodima. Jedna, rekao bih, izvanredna. I mi smo kao stranka ponosni na sve ono što je ona učinila u svojoj karijeri i na način na koji je kreirala. Ja ću vam reći jako, jako otvoreno, iskreno, mi u ovom momentu još nemamo kandidata. Mi razmatramo, naravno da je gospođa Kolinda osoba o kojoj razgovaramo. Mi imamo međutim još jednu, dvije opcije, vrlo kvalitetne, ali ono što vam kažem, mi ćemo nakon EU parlamentarnih izbora objaviti ime, dakle u pravo vrijeme, negdje početkom lipnja, ja se nadam, objavit ćemo ime da imamo dovoljno vremena i profilirati i medijski, iako će to biti medijski već vrlo, vrlo prepoznatljiva osoba, i naš pobjednički kandidat, njegovo ime bit će objavljeno u 6. mjesecu. Osobno imate tih ambicija? Predsjedničkih? Da. U ovom momentu ne, jer ja ću naprosto morati i želim biti premijer iz jednostavnog razloga što mislim da sam u tim godinama da još uvijek moram biti operativan i da mogu puno, dakle, pomoći u tom segmentu. Da, dobro. Vratimo se mi našim gospodarskim problemima i dubokoj recesiji i krizi koja, nažalost, evo, rezultira time da već 8. kvartal imamo pad BDP-a. Nešto su optimističnije prognoze, analize i Svjetske banke i Hrvatske narodne banke za kraj ove godine, za 2014. godinu. Ne znam kakva su vaša očekivanja, ali mi se nekako nameće pitanje potrebnih razgovora i konsenzusa između vas i premijera Milanovića. Zašto je nemoguće na takav način uspostaviti jednu liniju razgovora, dogovora i konsenzusa kad su u pitanju najveći državni problemi, prvenstveno gospodarski problemi? Zašto jedna njemačka politička praksa nije jedan model po kojem bi se mogli i vi i premijer poslužiti i postići nekakav zajednički interes i politički i gospodarski? Gledajte, ja bih učinio sve... Nisam namjerno upotrijebio pojam velike koalicije. Da, ja bih učinio sve da poboljšamo gospodarsku situaciju u Hrvatskoj. Taštine pojedinačne, egoizmi pojedinačni i stranački, osobni, dakle, u svakom slučaju moraju biti u drugom planu. Oni ne smiju dominirati. Prema tome, za ovu nekomunikaciju između mene i Milanovića apsolutno nisam odgovoran. Jer sam nekoliko puta nudio i u svojim intervjuima na neki način dao do znanja da sam otvoren za razgovor, da samo to, ne moramo mi u tom razgovoru ništa složiti ili se možemo sve složiti, ali je potrebno komunicirati. Inače, javna komunikacija unutar političke sfere mora biti korektna, mora biti civilizirana, mora biti, rekao bih, ogledna za sve ostale komunikacije unutar društva. Kod nas se događa upravo suprotno. Događa se vrijeđanje, događa se da je ova vlast i gospodin Milanović na jedan prepotentan način, podcjenjivački način, govori o opoziciji,
On je u svađi sa svima, gledate, sa liječnicima, sa profesorima engleskog, sa učiteljima, s medicinskim sestrama, sa crkvom. Sa svima je u svađi, sa sudovima, Ustavnim sudom, Vrhovnim sudom, Županijskim sudovima. Dakle, šta hoću reći? Ova vlast ima neke, rekao bih, sindrome koje smo bilježili ipak u socijalističkom sustavu. Oni vole vladati svime. Oni vole provoditi političku, rekao bih, volju i silu i onda im jako smeta kad su sudovi neovisni. Čini mi se da se drže one sintagme njihovog ipak još uvijek vođe i učitelja Josipa Broza Zločinca. Ne mora se baš držati zakona kao pijani plota i mislim da oni to pokušaju. To vidimo sad i u zadnjim događajima, njihov odnos, pa kako uopće mogu komentirati presudu nekog suda, oni, ko su oni, kako oni mogu ulaziti vlada u polemiku sa Ustavnim sudom, pa to nema nigdje, pazite, to je pad, to je sumrak, rekao bih, demokracije. Danas kad smo u Europskoj uniji, da se to događalo za vrijeme HDZ-ove vlasti, pa znate šta bi to, pa to bi se dizalo do nebesa i vi novinari s pravom biste kritizirali, ali hvala Bogu primjećujem u medijima ipak jednu kritiku ovog ponašanja ove vlade i ove vlasti. Tako da, komunikacija, da, osobni, vjerojatno ovisi vrlo često i o karakterima ljudi koji trebaju razgovarati. Ja sam spreman za razgovor, rekao sam, ja sam oduvijek htio Hrvatsku državu, neovisnu Hrvatsku državu, moji djedovi su htjeli, i danas, kad ju imamo, nismo zaslužili živjeti loše. Prema tome, sve ću načiniti da se živi bolje u ovoj državi. Ali imamo takvu kako imamo i sami ste sad nabrojali nekoliko nedostataka, ali i sad ste u odgovoru dosta čvrsti i prilično oštri prema premijeru Milanoviću. Tako da je taj konsenzus ili nekakav razgovor koji bi urodio konsenzusom, političkim dogovorom oko najvažnijih hrvatskih gospodarskih problema, teško će biti moguć ako i jedan i drugi malo ne popustite i u retorici i ne napravite iskorak. Nije u pitanju retorika, gledajte, u pitanju su rezultati njihovog dvogodišnjeg rada. Kako sad da mu recitiram haiku poeziju, da je divan? Šta bi mu sad trebao? Pa gledajte, to je grozno da oni, dakle, 375, otkad su na vlasti, negdje oko 60-70 tisuća ljudi je izgubilo posao, otkad su oni na vlasti, jel? Pa šta bi, mislim, je li to poetična situacija? Je to poetična situacija za čovjeka kome je danas rečeno ugašena ti je firma zato jer niste platili porez i sad ideš na cestu? Nije. Prema tome, gledajte, ne možemo imati lijepe riječi za ono što su napravili. Možemo ih pakirati u celofan i to smo radili cijelo vrijeme, ali više naprosto ne možemo. Zato jer on, vidjet ćete sad, imamo aktualni sat, aktualno prije podne u Saboru, vidjet ćete na sva pitanja, da na niti jedno pitanje nećete dobiti odgovor. Nisam Nostradamus, ali znam kako će to izgledati u Saboru, nego će samo biti vrijeđanje onog ko postavlja pitanje. Dakle, ta jedna taktika, to je jedno, rekao bih, vođenje politike ono same zbog sebe, rekao bih na način kreirano kroz nekakve PR-ovske opcije, PR-ovske kreacije, a ne vođenje politike da bi nam bilo bolje, da bi se digao standard, da bi proradilo gospodarstvo, to je apsurdno. Znate, ostati na vlasti samo da bi bio na vlasti, da bi se vozio u Audi 8, da bi sjedio u udobnoj fotelji, to je apsurdno. To niti jednom pametnom čovjeku ne treba. Razumijete? Da. Ako dođete na vlast, morate nešto napraviti.